priča o ženi koja imala sve. Posao iz dječačkih snova. Profesionalne suradnike. I odane prijatelje. Jedino što je nedostajalo bio je on. Mi smo odredili datum, ali svakako u Hrvatskoj možda to bude negdje na Jadranskoj obali. Sve je izgledalo baš kao u bajici. Premijer Pahor prije svega i ja održavamo obećanja. A obećali su si vječnu ljubav. Ali da se dogodilo nešto o čemu nije mogla niti sanjati. Priča o ženi koja se našla rastrgana između dvije vatre, dva pogrešna izbora i tri bijesne nacije. Michael Douglas ulozi premijera manekena, George Clooney kao predsjednik zavodnik i Sharon Stone u ulozi svog života, čelična lady. Erotski thriller Sirove vlasti. Pogledajte svakoga dana na informativnim programima svih televizija. Let me sleep.